Što je točno El Niño? Možda ste ovo proljeće topliju jaknu nosili češće nego što ste očekivali, ali to ne znači da klimatske promjene nisu stvarne. Vrijeme prirodno oscilira, postoje topliji i hladniji periodi, ali to ne mijenja činjenicu da se zemlja dugoročno zagrijava. I to uglavnom zbog čovjekovog utjecaja. U posljednje vrijeme sve češće slušamo o El Niñu i potencijalno pakleno vrućem ljetu. Ali što to znači i što je točno El Niño? Radi se o prirodnom klimatskom fenomenu u kojem se zagrijava dio površine iznad Tihog oceana i on utječe na vremenske obrasce diljem svijeta. Ponegdje može dovesti do suše, a u nekim dijelovima svijeta do velikih poplava. Važno je naglasiti da se El Niño tek formira i da će se njegov pravi utjecaj osjetiti tek u drugoj polovici ove godine i iduće godine. Međutim, znanstvenici upozoravaju da bi ovo mogao biti jedan od najjačih El Niña dosad. To znači da bi mogao dodatno pojačati postojeće posljedice klimatskih promjena. I za kraj, hladnije proljeće ne pobija klimatske promjene, a toplo ljeto još uvijek itekako moguće.